Svima, kao što smo najavili, mi tražimo poništenje, odnosno tražimo da se ovu aferu, tako bi je nazvao oko izbora ravnatelja Hrvatske radiotelevizije, uključi i predsjednik Hrvatske vlade, da naloži da se ovaj natječaj poništi i da možda razmisli o tome da smijeni svoju resornu ministricu kulture, koja je očito isto tako duboko kompromitirana u ovome natječaju. Zašto to kažem? Zato što se od samog početka znalo tko je u biti kandidat, čak i prije što je sam natječaj raspisan, u kuloarima se pričalo da je kandidat, odnosno prijedlog osobni ministrice kulture, gospodin Šveb. Usudio bi se reći, osim moralnih, možda bi imao nekih drugih elemenata koje ne bih ipak želio komentirati, jer nisam ne bavim se istražnim radnjama, ali po onome svemu što je bilo u natječaju, vidjeli smo da se tu radi o možebitnim sukoba interesa i svega onoga što je prethodilo ovoj situaciji u kojoj se danas nalazimo.